ovdje nekako čovjek može zadovoljiti i duhovno i materijalno, nekako čovjek koji gleda na duhovnu stranu, a ja nisam čovjek koji nešto teži previše prema materijalnom. Ako imam dovoljno onoliko koliko imam, i uključujući taj duhovnu tu komponentu, ja mislim da je ovo idealno mjesto za život danas. Čovjek kad se zaljubi, on ne vidi mahane svoje mladi. Tako i ja sam zaljubljen u Bosnu i Hercegovinu. I svjestan njenih mahana, ali ih ne vidim. I upoređujući, dakle, na jednom tasu ovo do sad što sam prošao, i ti gradova, i država, i kultura, i svega, i ovo što doživljavam ovdje, to je nemjerljivo za meni. Dakle, Bosna i Hercegovina uvijek prevagne. Takav mir, takav rahatluk, što mi kažemo, taj naš merhamet, taj naš odnos jednog prema drugom, taj naš komšiluk koji je, nažalost, u većem dijelu tog modernog svijeta izumro, kod nas još uvijek živi. Nekako je sada nastupilo vrijeme što ćeš meni ti, što ću tebi ja. Ali ipak mislim da trebamo krenuti svako iz svoje kući, svako od svoje djece, jer naše možda vrijeme je prošlo, možda su ove par generacija izgubljeno za Bosnu i Hercegovinu, ali sigurno ona djeca koja dolazi će sigurno biti nosioci ovog društva i na nama je kao roditeljima ili budućim roditeljima, ako Bog da toj djeci pružimo jedan čist odgoj, jedan kvalitetan odgoj, da ih pokušamo odgojiti, da budu pošteni ljudi, da budu radni ljudi i samo na taj način ulaganjem u generacije koje dolaze mislim da možemo dobiti Bosnu i Hercegovinu onako kako svi želimo.